Sada ću vam pokazati kako sami možete ugraditi ploču za kuhanje u radnu ploču svoje nove kuhinje. Za početak izmjerite širinu i dužinu svoje ploče za kuhanje. Pronađite sredinu na napi i namjestite ploču za kuhanje na sredinu radne ploče. Sav lim koji vidite mora proći kroz rupu koju ćemo napraviti u radnoj ploči. Okrenite ploču za kuhanje i obilježite cijelu njenu površinu. Sada obilježenu površinu smanjite za razliku od kraja stakla do lima. Možete dodati 2-3 mm više jer kasnije moramo ubaciti i kvačice. Zapamtite da sav lim mora proći kroz rupu koju ćemo sada napraviti. Na 4 kraja napravite rupu sa bušilicom. To radimo da možemo započeti rezati ubodnom pilom, ali i zbog toga da smanjimo rizik pucanja radne ploče. Izrezani rub sada moramo zaštititi vodootpornim silikonom. Slobodno možete dodati i 2-3 sloja. Ne zaboravite odrezati letvice ispod radne ploče. Dobivenu samoljepljivu traku zalijepite po cijelom obodu ploče za kuhanje, nekoliko milimetara od ruba. Na ploču za kuhanje namontirajte kukice koje služe za učvršćivanje ploče. Postavite ploču i rezultat bi trebao biti ovakav. Ako vaša ploča za kuhanje nema već ugrađen strujni kabel, pogledajte na mom kanalu video kako i to sami možete napraviti.